Propisivanje ortopedskih pomagala je prije svega u nadležnosti fizijatra i ortopeda na osnovu dijagnoze koja se postavi pacijentu i prema pravilniku hzzo a Dakle, potrebno je napraviti pregled. Ortoped ili fizijatar će odlučiti da li je tom pacijentu potrebno ortopedsko pomagalo i nije. U slučaju da je potrebno pomagalo, predložit će se pomagalo prema HZO-u. Nakon toga HZO odobrava pomagalo i pacijent dobiva isto pomagalo. Ono što treba naglasiti, dakle, da nisu ortopedska pomagala dobra u svim slučajevima, Primjerice ortoze. Znači, ortoze dajemo pacijentima koji imaju nestabilnost zglobova, da im stabiliziraju te zglobove. Međutim, ako pacijenti imaju uredne ligamente i stabilne zglobove, propis, uh, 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 postavljanje ortoze na zglob nije dobro jer tada vam slabe mišići i zapravo dugoročno imate štetni učinak ortoze. Mišići slabe i slabija je funkcija tog zgloba tako da u slučaju multiple skleroze dakle bolje je biti bez ortoze ako su zglobovi stabilni i posvetiti se više zapravo jačanju i balansu muskulature oko slobova